otvorit ću nova radna mjesta. Tvrde neki da se to ne može, ja vam tvrdim da se to može. Jer već imam dogovore s nekim državama da nam Hrvati odu na obuku negdje drugdje i da se vrate u Hrvatskoj. I da rade preko interneta u nekoj drugoj državi, a u Hrvatskoj zarađuju 8000 eura. Zamislite 8000 eura za naše mlade. Ja vam tu čvrsto jamčim i dalje ću biti vaš glas, vaša predsjednica i vi ćete mi uz moju obitelj biti na prvom mjestu.